dotakla se i svog privatnog života i otkrila da li trenutno emotivno ispunjena. Ona se trenutno u potpunosti posvetila sebi i uživa u svakom trenutku. Bivša supruga repera Nenad Aleksića Ša Ivana, koju je prevario sa Tarom Simom, u realitiju otvorila je dušu nakon dužeg vremena, od rastanka sa bivšim partnerom. Kako kaže da ljudi i dalje vezuju za bivšeg muža, iako on među vremenu imao još nekoliko veza. Prošle su tri godine od kako sam razvedena od njega, to je neki moj prošli život i volela bih da pričam o nekim lepšim stvarima, kaže Ivana koja očigledno ne želi da se seća braka koji je završio neslavno uz javni skandal prevare. Ojačala sam posle svega, možda je trebalo da slušam komentare i sa strane i obraćam pažnju na savjet ljudi koji su više prošli od nas. Ivana se pojavila na promociji pevačice Višnje Petrović koja je bila prijateljica i sa nenadom. Pa smo je pitali da li su prijatelji morali da odluče sa kim će nastaviti da se druže nakon rastanka. Nikada joj nisam rekla da ona nema kontakt sa njim. Nijednom svom prijatelju nisam branila ili tražila da odluči na kojoj će strani biti. Vrenom se sve iskristalizovalo, kaže Ivana koja je otkrila da li je zaljubljena. Srećna sam i zadovoljna sam, nemam nikog jako dugo i nisam zaljubljena. Nema ni mnogo kandidata. Na pitanje da li čita vesti o ša i gleda reality kaže Isključena sam što se reality a tiče, nemam TV uopšte. Dolaze vesti do mene, povezuju me sa njim iako dugo nismo zajedno. Ne znam koliko još treba da prođe da se to stiša iskrena Ivana.